29. veljače 1992. Jadran Kotek s pobjedom na talijanskom Savonom osvojio je naslov prvaka Europe u vaterpolu. To je ujedno bila prva europska klubska titula nekog hrvatskog kluba od osamostaljenja Hrvatske države. Moćna Savona pobjedila je u prvom susretu u Genovi 12-10, a zatim su Talijani izvan sportskog terena učinili sve ne bili splitski klub onemogućili da dostigne minus od 2 gola razlike. Naime, uzvratni susret odbijali su igrati u Splitu zbog straha od srpskog topništva. Što više, odbili su igrati u Zagrebu, te Jadran kao domaćin odigra u Trstu, dakle na teritoriju države protivničke Savone. No, to je bila mudra odluka jer su navijači Jadrana i Torcida pohrlili u Trst sa svih strana Hrvatske i stvorili zastrašujuću navijačku atmosferu u kojoj Jadran golom kapetana Mislava Bezmalinovića 37 sekundi prije kraja ostvario potrebnu pobjedu 11-8. Jadranov put do finala bio je mukotrpan. Zbog rata utakmice su igrali u inozemstvu, a čak su i nakon potpisanog sarajevskog primirja na finalnu utakmicu jurili autobusom maksimalnom brzinom preko Šibenskog mosta kako bi izbjegli topove srpskih pobunjenika. Bilo je to doba posebnog nacionalnog i sportskog naboja, pa su Perica Bukić i Dubravko Šimenc, dva najbolja igrača konkurentske mladosti, te sezone ustupljeni Jadranu, ne bi li se ostvario ovaj fantastičan pothvat. Europske prvake u Splitu dočekalo je 50.000 razdraganih Splićana, a Jadran je i sljedeće godine ostvario isti uspjeh pobjedivši u finalu upravo zagrebačku mladost. Bilo je to zlatno doba splitskog vaterpola, jer poslije su i vaterpolisti Boška osvojili europski naslov, no dolaskom novog tisućljeća vaterpolo kao i cjelokupan splitski ekipni sport zbog financijskih problema doživio je krah.